tvoj životni raspored ti mijenja, da ti sat više ne možeš ostaviti gdje ga inače ostavljaš. I to je realnost. Porastom temperatura, time i godišnjih odmora raste i broj lopova. Oni su verzirani za to. To je školovano, ne? Je lopov ili gangster neki, to mora biti čovjek pametan. Iskreno, kažem, ne mora to biti svako. I ne može. Potencijalni kraljevci nerijetko dobro organizirani znaju prepoznati žrtvu. Opreza nikad dosta. Ono što je vrlo važno prije odlaska na godišnji odmor, ostaviti svoj stan ili svoju kuću na čuvanje osobi od povjerenja ili se zaštititi na neki drugi način, nekim vidom tehničke zaštite, protuprovalnim vratima ili prozorima. Isto tako ne bi trebali ići previše opušteni na put. I na samom putovanju možemo biti opušteni, naravno, ali moramo voditi računa da i na samom putovanju možemo postati žrtvom prevare, odnosno kaznenog djela krađe ili slično. Znači i tu trebamo voditi računa da vozilo ne ostavljamo otvoreno, otključano, gdje ostavljamo svoje torbice, novac i tako dalje. Se može dogoditi da se vrlo lako ostane i bez dokumenata, torbe, novaca i drugih vrijednih stvari. Zaštita je potrebna i za vrijeme kupališne sezone. Nosim mobitel, nosim i novčanik, nosim, imam radio mali, jedan tranzistor, nosim sve ovako. U krađama na plažama najviše se otuđuju mobitel i prijenosna računala i nakit, dok u džepnim krađama možete ostati bez novčanika, bankovnih kartica i novca. E pa nek paze na svoje stvari. A šta drugo, jel? Ako se šta dogodi, nek prijave policiji ili nadležno mjesto i šta drugo, jel? Treba paziti na svoje stvari, čuvati se. Nažalost, prošlo je vrijeme ostavljanja vrata i otprilike neće niko. Neće se meni to desiti, ali da se dešava, dešava, definitivno se čovjek mora zaštititi. Veselimo se godišnjim odmorima, no moramo razmisliti što učiniti sa svojom imovinom, jer lopovi najviše vrebaju upravo one koji na odmoru jednostavno puste mozak na pašu. Očito čovjek mora biti 24 sata na oprezu.